Upoznajte Okrug, najpopularniju turističku destinaciju Trogirske rivijere, smještenu u srcu otoka Čiova. Od Trogira, grada UNESCO-ve svjetske baštine, udaljen je tek nekoliko kilometara i povezan s dva mosta. Jedna od posebnosti ove destinacije je najpoznatija i najpopularnija plaža na ovom dijelu Jadrana, dugačka 2 km, a zbog zlačanog šljunka kojim je prekrivena, nazivaju je Okruška Copacabana. Tu je danju centar vodenih sportova s velikom ponudom za vaš aktivan ljetni provod. Možete uživati u vožnji jet skijem, kajakom ili jedranju. Kristalno čisto more, otoci, skrovite uvale kao Duboka i Široka, plaže uz naselja Bok, Bušinci i Mavarčica čine Okrug najpoželjnijim za ljetni posjet. U Okrugu Gornjem možete posjetiti 500 godina staru crkvu Svetog Tudora te 300 godina staru crkvu Svetog Karla Boromejskog. Ubrajate li se u ljubitelje ponešto aktivnijeg odmora, u Okrugu vas očekuje užitak u vožnji biciklističkim stazama u ugodnom i slikovitom ambijentu. Vožnja biciklom cestama prema moru atrakcija je sama po sebi. Svježi zrak, blizina prirode i fantastični osjećaj dolaska od točke A do točke B vlastitim snagama daju ovakvoj avanturi posebnu čar. Želite li malo više adrenalina, možete obići destinaciju Kvadovima ili na bagi safariju doživjeti njenu divlju ljepotu u potpunosti. Ako više uživate u ljepotama podmorja, odvažite se na ronilačku avanturu. Ronilački izleti u organizaciji Trogir Diving Centra odlična su ideja za sve koji uz pomoć profesionalaca i state of the art opreme žele istražiti Čiovsko podmorje. Nakon svih ljepota i aktivnosti, degustirajte i kušajte domaće proizvode široke palete najomiljenijih dalmatinskih delicija. Domaći kuhari pravi su majstori u pripremanju svježe ribe. Za svoj smještaj možete birati između luksuznih vila s bazenima, kuća za odmor i moderno opremljenih dizajner apartmana sa sjajnim pogledom na morsku pučinu, dostojnim i najotmjenijih svjetskih ljetovališta. A za sve ljubitelje kampiranja i prirode ovo je idealno mjesto. Možete birati između kampa Rožac, udaljenog samo 20 minuta hoda od centra grada Trogira, i kampa Labaduša, smještenog duž prekrasne prirodne uvale u sjeni borove šume. Dođite u Okrug i vaš će odmor, baš kao što i samo ime mjesta sugerira, biti uistinu zaokružen.